Na mrežnim stranicama i oglasnim pločama gradskih dječjih vrtića Maslačak i Vrtuljak te grada Zaprešića objavljene su obavijesti o upisu djece u novu pedagošku godinu koja počinje 1. rujna 2022. godine. Kako bi se roditeljima pojednostavio upis, grad je omogućio korištenje usluge e-upisi, koja je dostupna na portalu e-građanin. Ova usluga omogućuje roditelju da iz svog doma podnese zahtjev za upis djeteta u dječji vrtić, a osim toga omogućuje mu i automatsko preuzimanje i prelaganje dokumenata koji su dostupni u raspoloživim bazama podataka na portalu e-građani. Zahtjev za upis djeteta podnosi se isključivo u elektroničkom obliku kada je riječ o ostvarivanju onih redovitih ili posebnih 10-satnih programa. Od posebnih programa gradski dječji vrtići nude program katoličkog vjerskog odgoja i program ranog učenja stranih jezika engleskog i njemačkog, dok se za ostvarivanje programa predškole zahtjevi podnose kao i do sada u papirnatom obliku dostavom potrebne dokumentacije na adresu dječjeg vrtića Maslačak u kojem se i planira provoditi ovaj program u narednoj pedagoškoj godini. Za podnošenje zahtjeva u elektroničkom obliku roditelj treba posjedovati elektroničku osobnu iskaznicu ili certifikat financijske agencije, a može biti i neka druga odgovarajuća vjerodajnica značajne ili visoke razine sigurnosti. Molimo roditelje da prije kreiranja zahtjeva pročitaju korisničke upute za roditelje koje su isto tako dostupne na mrežnim stranicama gradskih dječjih vrtića grada Zaprešića i prikupe dokumentaciju koju je potrebno priložiti uz obrazac zahtjeva. Zahtjeve za upis roditelji mogu podnijeti u razdoblju od 12. do 20. svibnja, a po završetku samog postupka dječji vrtići objavit će rezultate. Planirani dan za objavu rezultata je 6. lipnja.